Ja tako nešto nisam skoro vidio. Ovog puta moja se lista neće sastojati od nekog lošeg serijskog predstavnika u žanru horora, znanstvene fantastike ili fantazije. Jednostavno sam morao ovu seriju staviti definitivno u najgore što sam gledao prošle godine. Užasno je bilo gledati sve to iz epizode u epizodu. Vidjeh svakakih filmskih nebuloza, ali ovo je vrh vrhova najgoreg filmskog treša. Od hrvatske samostalnosti nije bilo goreg filma, a niti serije, a nije da nismo imali svako malo loših predstavnika. Koliko je ovo loše, govori i činjenica da je Vrdoljakov film bez problema u svojoj lošoj izvedbi potukao jedan četverored, Jakova Sedlera. A mislio sam da je to stvarno nemoguća misija za bilo koji budući hrvatski film. Koliko sam shvatio gledajući film pa seriju, da, pogledah jedno i drugo. A za ovo drugo mi fali još jedna epizoda. Ovdje se radi o čistoj lakoj zaradi i sam film nema veze sa ikakvim domoljubljem, niti ono to pokazuje u bilo kojem svom kadru. Gospodin Antun Vrdoljak je snimio ovaj film kako bi sebi i svojoj najužoj obitelji pribavio podosta novca jednim nebitnim i jednostavnim projektom. I to me ne bi smetalo da nije koristio novac nas, poreznih obveznika, a ne neke privatne producentske kuće. U film ili seriju je utrošeno oko 20 milijuna kuna, dok osobno mislim da je na produkciju otišlo i do 30 milijuna kuna. Što je najžalosnije, taj jako skupi i dobar budžet se ne vidi u filmu, već to izgleda tako nisko budžetno napravljeno kao da je na sve potrošeno ništa više od 100.000 kuna. Primjetno je u scenama kako se škrtarilo na statistima, a onda kad čuješ da niti neki glumci poput Gorana Navojca i Mustafe Nadarevića nisu plaćeni, čovjek se stvarno zapita gdje su ti silni novci završili. Kad znamo da je glavnu produkcijsku riječ vodila firma Kiklop Film, koja u vlasništvu Antunova sina Andrije, da je Antun Vrdoljak projekt režirao, te da je zaslužen za dijaloge i karakterizaciju likova, da uz Antunova zeta Gorana Višnjića glumi njegov unuk i Višnjićev sin Vigo, onda je sasvim jasno za koga je ovaj projekt osmišljen i u čiji je džep najveći dio svote otišao. Za razliku od Nadarevića i Navojca, vjerujem da su Vrdoljaci sin i otac, pa tu imamo i Anu i Marka Vrdoljaka, te Višnjići sin i otac bez problema naplatili sve svoje filmske usluge. Sam film gledajući produkciju je odraz trenutačnog stanja hrvatskog društva. Uopće se ne zna koliko je film serija koštala, a financiran je iz naših džepova, bez natječaja. Poslodavci ne plaćaju svoje radnike, a radnici su primorani ići na sud da dobiju ovrhu. Što reći o samoj seriji? Ili je ovo film? A meni se čini da je ovo serija koja je prvo prikazana kao film kako bi se iz 75.000 hrvatskih gledatelja izvuklo još nešto novca za ono što su već platili, pa se onda prikazala kao televizijska serija u 8 jednosatnih nastavaka. Generalno ne funkcionira ni kao skoro trosatni film, a ni kao 8-satna serija. U filmu vidno fale neki dijelovi, dok je to u seriji do zla Boga prerazvučeno i usporeno sa mnogo nepotrebnih kadrova. Ne znam zašto sve filmove koji su zamišljeni kao filmovi kod nas na silu pretvaraju u serije. Takvih kerefeka ima samo kod nas. Sam Vrdoljak je nedavno iskreno rekao: ja uopće nisam mislio više raditi filmove. Mislio sam da sam s režiranjem završio i da sam dosegnuo pristojan broj godina u kojima je bezobrazno raditi. Ali izgleda zov mužnje lake love je bio prevelik, jer ne znam drugi razlog zbog kojeg se ovaj redatelj u penziji nanovo reaktivirao. Antun Vrdoljak je svoj zadnji film Duga mračna noć snimio prije 15 godina, a prije toga je snimio film 1990. godine. No tonči nije Terence Malik, pa da se može pohvaliti kako svakim novim snimljenim filmom, unatoč velikim vremenskim razmacima, kod njega kvaliteta samo raste. Kod našeg ostarjelog redatelja kvaliteta drastično pada, jer ni Duga mračna noć nije bila bajna, no bio je samo loš film, dok je General užas od filma ili serije. Scenarij je najlošija stvar kod ove serije, jer ovako loših dijaloga nije se moglo pronaći ni kod najloših partizanskih filmova. Banalnost dijaloga je toliko patetična u ratnim scenama da kao da su uzeti iz legendarnog Velikog Bleka, dok oni ljubavni kao da su preuzeti iz Kapetana Mikija. No dok su kultni stripovi produkt svog doba imaju svoj šarm, General nema ni to.
Montaža je iznimno loša, jer jadni montažer kao da se pogubio u montažnoj sobi sa prevelikim materijalom koji je dobio. Kako je ovo ratni biografski film, borbenih scena ima na kapaljku i one izgledaju solidno, što mislim nije krivnja Kristijana Milića koji je koordinirao te scene koliko samog redatelja. Karakterizacija likova je toliko zatupljuća i povijesno netočna kao i povijesni događaji da se ne bih čudio da je Tonči dao svom unuku Vigu da piše scenarij. General je trebao biti hrvatska verzija Pattona ili Pustinjske lisice, ali sve ostalo na naglasku trebao. Gotovina je ovdje ispao mješavina Chuck Norrisa iz serijala Nestali u akciji i Jamesa Bonda, a meni osobno izgledao kao seksualni predator kako je prikazan u svojim zavodničkim scenama. Također smatram da je ovdje Domovinski rat jako pogrešno prikazan, jer ispada da su naši vojnici uvijek bili dobro odjeveni, ispeglani i naoružani, te da se u ratu samo pila rakijica, pušlo i pričalo. Također fali prikaz negativaca, koji ipak postoje, ali samo u kojih 10 minuta, a koje u epizodama glume Sreten Mukrović i Ljubomir Kerekeš. Nisam vjerovao da ćeš iti iznad i otići sa ustašama. Bio si s nama kad je bilo najteže 1941. Što se tiče glume, mogu reći da se naši glumci nisu uopće potrudili da nešto odglume. Previše su drveni i izgledaju nezainteresirano, kao da im nije previše stalo. A oni koji se nešto trude izgledaju kao da glume u seriji Alo Alo. A što reći kad je najbolje glumačko ime u prve 3 epizode bio Mate Gulin, glumac koji je odavno u penziji. Film je pojeo jednog Mustafu Nadarevića koji je, kad je kvaliteta u pitanju, uvijek konstanta. A ni on nije uspio spasiti scene u kojima glumi. Goran Višnjić, koji je trebao biti glavna snaga serije, je pokazao da je on samo jedan osrednji glumac sa ljepuškastim licem, kojem se slučajno zalomila hitna služba, sada prije 12 godina, i koji je iste glumačke kvalitete pokazao u filmu također sumnjivom po produkcijskim vrijednostima, Posljednja volja, iz 2001. godine. Gospodin Vrdoljak se trebao okaniti čorava posla pod stare dane, jer vrijeme prosjaka i sinova i u gori raste zelen bor je odavno prošlo i on to sam zna. Ako stvarno želite gledati film o Domovinskom ratu, onda vam je bolje gledati u okruženju Stjepana Sabljaka, koji unatoč svom amaterizmu i minornom budžetu izgleda kao spašavanje vojnika rana prema generalu. Također je odličan izbor i 55 Kristijana Milića. No ipak je dobra stvar što je ovo nedjelo snimljeno, jer bi se slobodno moglo prikazivati na Akademiji dramskih umjetnosti u Zagrebu. U primjeru kako ne treba snimati neki film, jer general ne funkcionira u niti jednom svom segmentu kako treba. Kad razbiješ osinje gnjezdo, odoše i os. Ako vam se ovaj video svidio, lajkajte ga i komentirajte, dodijelite i koji prijedlog. A ako vam se dosadašnje viđeno dopalo, slobodno se i pretplatite na ovaj kanal.